Trebao je biti derbi kola, treći protiv četvrtog, obračun dvije momčadi koje 8 kola ne znaju za poraz. Ali crveni su se pobrinuli da se u njihovom dvorištu gleda jednosmjerna utakmica sa konačnim super uvjerljivim rezultatom. Grobničan Pazinka 5:0. Prije prvog zvižduka Ivana Bebeka predsjednik Batarelo i dopredsjednik Jurić uručili su dres brojem 200 najboljem strijelcu u klubskoj povijesti. Toliko ligaških golova, 200, zabio grobnički golgeter Dražen Pilčić. U subotu je zabio 201 i dodao jednu sjajnu asistenciju. Utakmicu su po predivnom vremenu gledali riječki majstor Josip Drmić i grobnički napadač koji s Osijekom lovi naslov prvaka Hrvatske, Kristijan Fučak. Pazinka se rezultatski držala pola sata, ali prije nego je pao prvi gol, svi su konce igre bili u rukama sjajne domaće momčadi, koju uz asistenciju Dunje Štokan vodi Dušan Grujevski. Istarska je brava razbijena u 30. minuti. Mladen Denić najprije spasio zicer, a onda dobio gol s dobrih 25 metara. Ivan Golić je primirio odbijanac, pa gotovo s mjesta zavukao loptu u donji desni kut pazinskog gola. Vratar su krivac, ali šut fantastičan. S tih 1:0 otišlo se na odmor, a Pazinka je svaku nadu u barem bod zapravo napustila nakon samo 3 minute nastavka. Odlična duga lopta kapetana Jukića, Matika reagira nespretno, Pilčić uzima loptu i savršeno ju servira za egzekuciju Mateu Babiću. 2:0 i gosti potpuno nestaju s travnjaka. Samo 12 minuta kasnije, igrala se 56. Pilčić je zakucao i treću loptu u Denićevu mrežu. Ubačaj s lijeve strane, Bosančić trese vratnicu, a Pile je normalno točno tamo gdje treba biti i odbijenu loptu s pola metra šalje u mrežu za 3:0 i svoj 201. prvenstveni gol. Na 4:0 povisio je svojim drugim pogodkom Mateo Babić u 81. i to sjajnom solo akcijom. Prvog čuvara prebacuje, drugog pretrčava, pa u padu plasira loptu u donji lijevi kut Denićevog gola. 4 minute kasnije pukla je i petarda. Korner s desne strane, Istrijani gledaju Matiju Brdara kako sam skače i školskim trzajem glavom šalje loptu u suprotni kut. Bilo je još nekoliko jako dobrih prigoda za domaće, ali ostalo je i onako super uvjerljivih Grobničan Pazinka 5:0. Znali smo da nas čeka teška utakmica, znali smo da je Pazinka jedan odličan tvrd protivnik, vidi se i po zadnje vrijeme po primljenim golovima, ne znam da su dobili koji gol do današnje utakmice. Mi smo se cijeli tjedan pripremali na to, napravili dobru analizu, ja i moja suradnica prije ove utakmice, sve je dečkima bilo rečeno, ali je bilo glavno ono što su oni pružili na terenu. Ja im stvarno čestitam na jednoj velikoj partiji, mislim da su pokazali pravo grobničko srce, mislim da su pokazali još jedanput zašto spadaju u vrh trećeligaškog nogometa ovdje na zapadu. Tako da mogu im samo čestitati od prve minute, vrlo odgovorno, agresivno, onako kako mi znamo igrati. Znali smo da to nije bilo naše pravo lice u Vinodolu i evo, kroz tu utakmicu iz Buja najavili smo već danas da ćemo biti pravi. Evo, nažalost, izgubili smo odmah na početku Domagoja Prtenjaču, koji nam jako puno znači u našoj igri. Međutim, ulaskom i Batarela i jednostavno ko da smo još više dali gasa, poveli 1:0 prvo poluvrijeme, zasluženo. I mislim da nakon drugog gola da smo jednostavno postojali, samo mislim da Pazinku smo sveli, ne znam da li na koji udarac prema našem vrataru, ali sve ovo ostalo je bila potpuna dominacija naša. I stvarno sve čestitke momcima na ovakvoj partiji. Pazinka je 30 minuta držala 0:0, ali realno od prve do 90. bila je po svemu podređena superiornim Grobničanima. Nismo mi cijelu utakmicu izgledali dobro. Ja osobno nisam zadovoljan sa prezentacijom današnje utakmice, jer je otišlo sve nekako krivo, nije ništa otišlo ono kako su se mi dogovorili i pripremali kroz cijeli ovaj tjedan. Najprije čestitke Grobničanima na zasluženoj pobjedi i na feri korektnoj utakmici, znači odigrano s jedne i s druge strane, ali kažem, osobno ja zadovoljan nisam, ali šta je tu je, idemo dalje sad. Grobničan ističe sve uvjerljiviju kandidaturu za jedinstvenu drugu ligu, u subotu kao golemi favorit na Mavrincima dočekuje i Hreljinski naprijed, a Pazinka Elisa Brajkovića na svom travnjaku igra protiv Krka.